Zanima me, a nisam našao nigdje jasan odgovor u vezi parfema u kojima ima industrijskog alkohola. Da li mi je namaz ispravno ako klanjam u odjeći na koji ima parfem, a parfem je napravljen od industrijskog alkohola. Generalno gledajući u pogledu alkohola učenjaci, da li je alkohol čist ili nije čist, imaju znači, dva stava ogromna većina učenjaka povezivala je zabranu alkohola sa nečistoćom. Pa su kazali alkohol je zabranjen i alkohol je zbog toga i nečist. S druge strane imamo stvari u islamu kao što je otrov. Otrov je zabranjen, a nije nečist. Pa ne mora značiti da svaka stvar koja je zabranjena, da samim tim je i nečista. Tako i alkohol. Koliko mi je poznato, iščitavajući knjige islamskog prava, ne postoji jasan dokaz da je alkohol nečist. Alkohol je zabranjen za piti zbog opojnosti. I o to mi ne pričamo. Alkohol je zabranjen za piti zbog opojnosti. Kada bi čovjek uzeo jednu kap samo, to mu je haram. Ali, ako pogledamo praksu ashaba, kada je zabranjen alkohol, uzimali su alkohol i prolivali su ga i prosipali po ulicama Medini. Da li mislite da bi ashabi prosipali alkohol po ulicama Medini ako je alkohol nečist? Da bi svoje ulice znači o nečistili alkoholom ako je alkohol nečist tako da Allah najbolje zna znači govorimo o temeljnom pitanju da li je alkohol čist ili nečist ja sam stava da je alkohol čist u smislu da ako nam kaplji na odjeću na hlače na majicu da ne moramo to prati i možemo tako klanjati samim tim a parfemi ili mirisi u kojima ima alkohola inšala biznila, bi ako se čovjek na parfemiše prije obavljanja namaza sa takvim parfemima ili mirisima, njegov namaz je inšala bi iznila ispravan i validan. <hums>